Prava drama odvijala se danas u Jastrebarskom. Oko 9 sati srušio se putnički zrakoplov, a u akciju spašavanja odmah su krenule sve dežurne ekipe. Srećom, riječ je samo o vježbi Državne uprave za zaštitu i spašavanje. Definitivno zrakoplov je u komade, znači nema krila koliko sam vidio. Gospodo, odite iza trake, stvarno ćemo nešto. Izvolite tamo. Ko vas tamo? Na putu od Frankfurta do Zagreba putnički zrakoplov s 55 putnika i članova posade ruši se iznad Jastrebarskog. Na teren izlaze sve dežurne ekipe od hitne pomoći do uprave za zaštitu i spašavanje. 9 osoba smrtno je stradalo, 18 je teško ozlijeđeno. Vatrogasci i Gorska služba spašavanja zajedničkim snagama izvlače ih iz olupine. U vježbi je sudjelovalo 230 pripadnika hitnih službi. Sigurno nije ugodno u životu ovakvu situaciju se naći, zato jer već je tu bila policija, bilo je neki unesrećeni, na nekoliko mjesta se dimilo. Dosta stresno za nas vatrogasce. U takvim situacijama uigranost je presudna. To traje, bili ste i sami, i za njih ulazi hitna medicina koja izvlači te unesrećene osobe. Cijelo područje osigurava policija, imali smo izviđanje iz zraka od strane zrakoplovstva i policije i vojske. Posljednja velika nesreća putničkog zrakoplova u Hrvatskoj dogodila se 1976. U zraku su se tada sudarila 2 zrakoplova, a poginulo je 176 ljudi. Za ne daj Bože novu havariju, službe su spremne.